Pincia grippa in quel modo. Za vince kovo oživjeli su vinogradi središnje Hrvatske od Plešivice preko Svete Jane, Krašića, Vivodine pa sve do Gorica u Dugoreškom kraju i Generalskom stolu. Orezani su prvi trsovi te su zazvani Božji blagoslov i Božja pomoć toliko potrebni u ovoj osjetljivoj vinogradarskoj i vinarskoj proizvodnji. A sve u želji da urod grožđa bude dobar, a vino kao uvijek. Slavljen je Sveti Vinko, u narodu blagdan zvan Vincekovo. Tradicionalno, onako kako se to činilo i u davna stara vremena. Za ovu su priliku trsi u vinogradu Zvonka Ivančića u Gornjoj Reki na Plešivici bili ukrašeni kobasicama i pancetom, dok se istodobno točilo dobro plešivičko vino iz prošlogodišnje dobre berbe. Božji blagoslov zazvan je kako bi i ove godine berba bila uspješna, a vinogradi rodni. Danas smo se okupili u ovom vinogradu i ovoj kleti s namjerom da proslavimo naš dragi nam zimski dan Vincekovo. Dragi prisutni, moramo po našem starom dobrom hrvatskom običaju, po starim regulama, pokrsiti drage i lijepe naše vinograde. Pa zato će evo sada naš domaćin objesiti kobase, ove su neke kobase i špeke obješen, grančice, loze što se sa sobom ponijeli kao vinograde koje obrađujete, blagoslivljamo i stavljamo pod Božju zaštitu. Blagoslovljamo simbol vašega rada, truda, žuljeva i nade. Bog daje smisao svakome trudu, samo je važno da taj trud bude iz ljubavi i na dobro sviju te da se u njemu osjećamo kao suradnici Božji. Molimo i za sva vaša polja, voćnjaka i ostale vinograde. Ponizno se dakle pod Božjom milosrdnom rukom i molimo obiljem blagoslova i milosti. Zvonko Ivančić je za ovog blagoslova nastavio lozu ukrašavati suhomesnatim delicijama sa svojega tavana, koje su kasnije nazočni gosti sa slašću potrošili. Vincekovo je blagdan koji je prvi blagdan s kojim se označavaju počeci radova u vinogradu. Martinje je završetak rada, a Vincekovo je početak rada. Znači, prvi proljetni ili radovi u vinogradu se blagoslove Svetim Vinkom i od tada bi trebali početi obrezivanje i sve ostalo, svi ostali radovi u vinogradu. Što se to radi na Vincekovo? Vidimo da tamo neke kobase, špek. Kobase i špek su čisto ovak iz veselja. Tada se je obrezalo, na Vincekovo se obrežu prve mladice koje se uzmu doma, postave u vodu i one do Uskrsa označavaju kakav će biti budući rod. U toploj vodi u kuhinji ona potjera, mladice potjeraju i na njima se već vidi kakav će biti rod te godine. Nekada se u našim krajevima prigorskim Vincekovo nije na taj način obilježavalo. Svaki pravi gazda je došao u vinograd, odrezali te mladice i recimo zavezali jednu vrbovu šibu s kojom se je nekad vezali vinograd i to je zavezalo na kolac da je bil znak da je bio u vinogradu. A mladice koje je uzelo, odnesali doma i postavili do Uskrsa su te mladice pokazivale, pustile lišće i pokazivale kakav će biti rod iduće godine, odnosno te iste godine. I koji sada, evo ovo kao označavanje početka radova u vinogradima, što sada, kakvi radovi slijede u vinogradima? Za sada slijede obrezivanje. Jedini rad koji je sada je obrezivanje loze vinograda da, i pripremanje za vezanje za čitavi tijek daljnji radova u godini. A onda se mora kositi, rigola se? Ne, rigolanje je priprema za sadnju novog vinograda, ne? Ali sami radovi u postojećem vinogradu počinju sa rezidbom. Rezidba, vezidba i sve ostalo dalje.
košnjat, eventualno trave, kopanje ili prekapanje i tako dalje, što ide tijekom godine. Ne? Drago mi je da postoje još obitelji i vinari koji njeguju ovu tradiciju. Obitelj Ivančić to čini svake godine. Evo, mi smo tu čak i mejaši ovdje preko puta vinograd do vinograda i lijepo je vidjeti ovoliko ljudi zato što taj jedan oblik tradicije koji je zapravo sačuvao i taj neki, rekao bih, pristup, starinski pristup vinogradarstvu i vinarstvu ne umire i to je ono što je lijepo. Nekad je bilo puno više ovakvih fešti po Plešivačkim bregima, ali evo, uporni ljudi drže tu tradiciju i vjerujem da će se ona proširiti i dalje. Što se tiče samih tih vinara, vinogradara, što očekujete? Vama je to zapravo kao i njima prihod općinski, ali porez i tako dalje. Dakle, kako to vinogradarstvo i vinarstvo sada stoji na Plešivici, ali i u cijelom Jasenovskom? Pa mislim da je vinogradarstvo, vinarstvo na našem, u našem kraju prije svega tradicijski oduvijek jako kvalitetno i jako u vrhu hrvatske vinske ponude. A ono što veseli je da ovih zadnjih, rekao bih čak i desetljeća, je postoji određeni kvalitativni pomak još na više i još na bolje. I ne gledamo mi to kroz financijski aspekt, već kroz, više kroz imidž, jer imidž Jaske kao vinskog kraja i Plešivice kao podneblja na kojem uspijevaju najbolji vinogradi i najbolja vina, zapravo govori više od novca. Ja im želim da im ova godina bude uspješna, da prinosi budu dobri i da vino bude dobro kao i svake godine, a ove godine još i bolje. I dobro, dosta se priča o toj vinskoj omotnici, o pomoći općenito poljoprivredi, ali kako to stoji sa vinarima, vinogradarima? Vi ne smijete poticati direktno proizvodnju, nego pomoći, pa je li ima toga u gradu Jastrebarsko? Ima, evo, ima vinara, mislim da je čak prva povučena sredstva europske vinske omotnice u Hrvatskoj se upravo završila na Plešivici kod jednog od naših vinara. Znam da su još neki koristili tu mjeru, a znam da se mnogi od njih pripremaju i vjerujem da će ovim nadolazećem razdoblju također biti korisnici tih sredstava. Da, sustav poticaja kao što su nekad bili, Europa je odavno napustila. Tako da, eto, vjerujem u naše vinare da će svojim sposobnošću, znanjem, tradicijom i svojim idejama, evo, omogućiti sebi da uz pomoć europskog novca prošire i povećaju svoju i proizvodnju, ali i kvalitetu proizvoda. Vinske ceste, one tako žive, ali kako bi bile malo živahnije nego je to sada? Samo treba doći na njih. Vinske ceste postoje, naravno tu postoji i još treba malo uložiti u promociju toga svega. Međutim, to je proces. Ništa ne ide preko noći, ni vinograd ne rodi preko noći. Cijele godine treba u njemu raditi, a i godinama da se stvori ovo što vinari danas imaju. Ja vjerujem da će te vinske ceste tek svoj, rekao bih, vrhunac tek doživjeti. Unatoč temperaturi dobrano ispod nule, veselje je na goricama Plešivice potrajalo. Orila se pjesma. Jednu ljubav obećali, jednu drugu
osim kobasa koje su resile lozu u vinogradu, svojim su mirisom mamile i one što su se roštiljale na šibi, a bilo je tu i gulaša, kolača i svega drugog što se ponudi gostu na Vincekovo u vinogradu. A malo južnije od Gornje Reke, u području zvanom Ključi, Vincekovo je priredila udruga vinogradara i vinara Svete Jane u vinogradu vinara Nikole Ivčeca. Bog kaže da smo mi njegov narod i on je onaj koji nas čuva ko zjenicu svoga oka. To je jedna slika. A druga slika da je Bog poput orla koji bdije nad gnjezdom i nad svojim orličima, tako Bog bdije nad svima nama. Istovremeno, Bog se brine o tome da nas nahrani poljskim plodovima, da nam dade meda, da nam dade ulja, da nam dade masla, da nam dade mlijeka, da nam dade i janjaca i bašanskih jaraca i žita, a također i vina. Zanimljivost ovog područja je strojni prsten u kojem su svi vinari i vinogradari, čime se bitno smanjuju troškovi u vinogradima i u preradi grožđa. Osnovani smo 2007. početkom godine, znači ovo će biti 10. godina i 10. Vincekovo. Želja nam je da okupimo male vinare iz razloga što je ovo područje koje ima od 1000-2000 trsova pa do recimo 25, kao što je obitelj Kolarić kod koje smo bili prošle godine. Ali većina nas, bilo nas je na početku oko 50-ak, sad imamo negdje oko 30 članova udruge. Dakle, svi oni su s ovog područja, kad kažemo ovog područja, Jaskansko od Pleševice pa do Pribića. Okupljamo se sastancima, radimo degustacije, radimo ocjenjivanja, pokušavamo na način, na neki način obrazovati, educirati. Recimo 2008. godine smo skoro 10 naših malih vinara je dobilo i poticaje dok su bili vrlo jednostavni načini ispunjavanja. Tako da je i to bio zadatak udruge. Vincekovo kao ova današnji praznik nekako je postao tradicionalan i mislim da smo na Jaskanskom kraju definitivno možda i najveći u toj organizaciji, iako smo mala udruga, da tako kažem, nemamo. Na ovom području otprilike pokrivamo možda oko 150.000 trsova, znači nismo kao udruga mali po količini, ali to je... Dakle, udruga malih vinara. Koje su očekivanja od sljedeće godine? Znamo da su prošle godine bile i neke štete u vinogradima. Da. Evo, nažalost, neki su ostali bez dobrog dijela uroda. Neki su pak imali sreće pa ih je eto zaobišlo. Ali očekivanja nekako od sljedeće godine, imali možda i nekakvih ideja, planova, projekata? Prošle godine jedan dio ovog vinogorja je dobio tuču. Dio tih vinograda je osiguran, tako da će se dio sredstava vratiti. I konkretno moje gospodarstvo isto dobilo, jedan vinograd je dobio tuču, a ova dva vinograda nisu. Nadam se da ove godine neće biti tuče, ali svi se bojimo kad prođe snijeg kako ćemo proći u smislu cvrčka, u smislu ovih svih nepogoda koje nas očekuju. Nije locirano, detektirano da mi imamo da nas su naši vinogradi zaraženi cvrčkom, ali mislim da nešto ipak imamo, dakle to će se izvaditi i probat ćemo sanirati što brže. Što se tiče planova, pa udruga je imala svakakvih planova. Jedna od planova je bila da pokušamo objediniti sve skupa, da li kroz zadrugu, kroz udrugu i da idemo na tržište zajednički. Vi znate, na veće tržište izaći negdje vani, imali smo neke kontakte sa Irskom čak, ne možemo bez velikih količina. Ali to je jako teško, to nije jednostavno. Vidjet ćemo, pokušat ćemo. Izdržali smo 10 godina, pa sad neka nam je uz Božju pomoć sa srećom. Svetojansku udrugu podržava i grad Jastrebarsko. Lijepo je ovako vidjeti veliki broj vinara Svetojanskog kraja na okupu, gdje svi zajedno slave svojega zaštitnika, Svetoga Vinka,
a to je ujedno i početak radova u vinogradu u svim ovim našim lijepim brjegovitim krajevima. Znamo da kroz godinu vinogradare čeka težak posao i naporan i da se svi na kraju veselimo Svetom Martinu. A do Svetog Martina ima zaista još puno, treba puno truda, znoja proliti da bi se evo dočekao Sveti Martin i da bi njihov rad se na neki način nagradio. Ali evo, poznavajući naše vinogradare, poznavajući naše vrijedne ljude, vjerujemo da će i Bog podariti dobro vrijeme i da će ova godina biti zaista uspješna za naše vinogradare, što vam od srca želim. Zato bi eto želio, kako ono na Svetoga Martina kažemo, da Bog blagoslovi i sve rezače, vezače i oni koji evo i prskaju vinograd, okopavaju i na kraju i berače koji će obrati to, a na kraju dolaze podrumari koji to vrijedno sav plot tijekom godine stave u podrum i na kraju pijemo jako i kvalitetno vino sa našega područja. Evo, svim vinarima želim, eto, ime grada, našeg gradonačelnika, svoje osobno ime, da Bog podari dobru godinu i da bi, eto, u jesen se, kada ćemo slaviti Svetog Martina, veselili plodovima evo vašega rada i eto, po našem dobrom običaju Jaskanci su poznati po dobrim vinima. Nadamo se da će i ova godina biti uspješna za sve vas, što vam od srca želim, tako da ćemo eto i veseliti se i piti dobro vino tijekom godine. Senjak se uvijek uzdao u Božju providnost, pa tako i u uzgoju vinove loze. Svetojanski prvi susjedi, Krašićanci, isto tako stoljećima izražavaju svoju vjeru da će im molitve biti uslišane, a vinogradi roditi i biti pošteđeni raznih zala. Pozdravljam vas ovdje u vinogradu gazde Rajakovića, rodom iz Oštreca, one druge moje župe, a sada domaćina ovdje u Krašiću, premda smo ovdje u tuđoj župi, ne u Krašićkoj župi, u ovom vinogradu, da bi uspomen evo i Svetoga Vinka, mučenika iz 3. stoljeća, tamo negdje u vrijeme Dioklecijana u Španjolskoj, kada je bio mučen i ubijen, imao je u crkvi službu đakona, obavili evo taj blagoslov vinograda, kao što se to na današnji dan čini. Kroz evo jedno vrijeme to je zamrlo po našim vinogradima, kao što su zamrli neki drugi blagoslov. Eto, gospodinu Josipu sam nazvao ga i zamolio da nareže malo loze koje ćemo blagosloviti, a poslije svaki od vas neka uzme komad loze i neka odnese u svoj vinograd. Jer, koji se sjećate, na blagdan Svetog Marka blagoslivljala se uvijek pšenica. I onda su pušlek pšenice donijeli na blagoslov u crkvu, a poslije blagoslova su ga raznosili po svojim njivama gdje su imali posijanu pšenicu i tako molili blagoslov da bude blagoslovljena njiva, da urodi obiljem roda koji će biti njima za život. Vinograd kao evo posebno mjesto spominje se u Svetome pismo, spominje se u Bibliji. U vrijeme kraljeva izraelski spominje se Ahab, koji je imao svoj vinograd, ali oko mu je palo na vinograd njegovog susjeda. On kralj, a susjedov vinograd je jako lijep. I kada traži od toga susjeda Nabota da mu proda svoj vinograd ili da ga zamijeni, a Nabot neće, jer kaže to je moja očevina, onda žalostan odlazi kuću, a stvar preuzima ruke žena Izabela, koja smišlja kako Nabota ubiti i preuzeti taj vinograd. Kasnije poroka proroka Ilije je žestoka njima, kada kaže, kao što su psi lizali krv toga Nabota koji je bio ubijen, tako će psi lizati i njezinu krv. To se doista tako i dogodilo. A Isus vrlo često uzima sliku vinograda. Trs mu je posebno draga slika. Iz trsa koje ćete vi početi obrezivati polako kad bude prigodnije vrijeme, uvijek izrastaju nove loze. I one donose obilje roda
donose obilje ploda. Danas, kada slušamo o vinogradu, znamo svi da treba raditi o vinogradu. Tu Isus priča i onu zgodu kako otac moli svoje dva sina da pođu raditi o vinogradu. Prvi kojemu je došao odgovara, neću. Neću ići danas raditi. A drugi je slatko riječiv i obećaje kako će otići u vinograd i radit će. Međutim, događa se da taj koji je dao obećanje slatko riječivo ne ide nikud dok njegov brat koji je rekao neću, kaje se i odlazi i radi u vinogradu da bi tako izvršio i volju očevo, ali i da bi vinograd donio rod, plod kojemu će se on veseliti. Isus slika slikom vinograda izraelski narod. Zato, evo, vinogradi i u našim krajevima su posebni stoga što znamo svi riječ Božja koja kaže u psalmu, psalmista pjeva, i vino što razveseljuje srce čovječe. Evo pa i danas uz ovu kratku molitvu koju ćemo ovdje obaviti u ovome času kad ste se okupili, po ovome evo, relativno hladnome danu na blagdan Svetoga Vinka, molimo Gospodina za blagoslov. Za ono što On obećava, a to je da bude pogodno vrijeme, da ne bude tuča, da ne bude mrazeva u proljeće, da bude dovoljno kiše i dovoljno sunca tijekom godine, da bi novim lozama u ovim našim vinogradima dozrilo opet grožđe od kojega će biti vino što razveseljuje srce čovječe. Dobri Oče, blagoslovi i ove komade vinove loze koje će tvoj vjerni puk predano odnijeti u svoje vinograde gdje će raditi u znoju lica svoga i žuljevima svojih ruku. I blagoslov svemogućega Boga, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na sve vas ovdje nazočne i ostao s vama. Amen. Na imanju Josipa Rajakovića u Vrhovcu, gdje su krašički vinari i vinogradari slavili Vincekovo, lijepo, ali vrlo hladno vrijeme ublažavale su vatre. Vincekovo označuje dan kada se svi prijatelji, pajdaši sastaju u svom vinogradu. Naravno, to je dan koji imamo prvu rezidbu jedne plemke kojom možemo nositi doma negdje kod prozora da bi vidjeli kakva će biti plodnost ove godine. I naravno po tome saznajemo što će biti ove godine, da li će biti dobra rodnost ili loša. I što vi kažete, što će biti ove godine? Lani je bilo iznimno dobro. Pa lanjska godina je bila vrlo dobra, odlična. I vjerujem da će biti jako dobrih vina, puno zlatnih medalja, a naravno i šampiona. Ponovite nam gdje ste vi ono sve bili pobjednik lanjske godine, odnosno berbe ove prijašnje isto. Da, godine 2015. berba, to jest 2016. vina koja su se pripremala. Znači, imali smo vrlo puno zlatnih medalja. S druge strane, eto, pobjedili smo Županiju Zagrebačku kao, znači, sa svim bijelim vinima sam osvojio Županiju Zagrebačku, to jest 5 šampiona od 10 vina koje sam dao, znači sva su zlata i 5 je šampiona. Ujedno i predikatna berba Rajska ljubav žuti muškat koji je osvojio, znači, šampion svih šampiona Županije Zagrebačke. To jest, znači, i ujedno smo se i natjecali Alpe Adria, međunarodno ocjenjivanje, gdje smo također bili šampion svih šampiona. Isto tako, kao 5. godina ili 6. godina u Metliki na Vigradi, isto tako 6 godina smo ujedno šampion tuđih vina.
Recite, kako to sad izgleda, ova godina kažu da je prilično hladna za vinograde, jel će ovdje škoditi? Pa mislim, lanjska godina je bila malo ono, za neke vinograde dosta opasna, pa su neka i pozebla, ali evo, ipak se iščupalo, izvuklo i bili su dobri urodi. A ove godine mislim da će biti jako dobro, mislim da neće zima ništa škoditi, mislim da neće biti pozebi, donekle je dobro zima, baš onako kako treba biti za vinograd. Vincekovo u vašem kraju, kako bi ga vi opisali? Pa zapravo ja sam uvijek Vincekovo nekako u pravom smislu doživljavao kad je bilo popraćeno ovako sa malo snijega, sa zimom lijepom, jer to daje posebnu jednu draž. I zato, evo, što se tiče vremenskih uvjeta, oni su idealni, a što se tiče dalje godine, kakva će biti, kakvo će vinko donijeti, to ćemo vidjeti. Ali nadam se da će biti dobra. Je li ova zima neće škoditi vinogradima? Ne, neće, dapače, to je izvanredno, ne. Jer ono što ljudi vele, mnoge štetočine ne prezime, jel, uginu i tako, a temperature kada su ispod minus 15 pa minus 20, onda je opasnost. Ovo mislim da je sve ok, jel to je do neki minus 15 su sada bile temperature. Vincekovo, kao i u cijeloj Hrvatskoj, obilježavamo, znači to započinje jedan novi period, nova godina za vinograde, za vino, gdje očekujemo opet jako dobre rezultate u vinogradu, započinje rezidba samog vinograda i kao što sam rekao u početku, znači kreće novi ciklus za novu vinsku godinu. Sveti Vinko ili Vincekovo ovdje u narodu poznat datum po tome što tada narod simbolički počinje radove u vinogradima. Kako je počela ova godina u vinogradima? Pa evo, ovdje smo se skupili da napravimo prvu rezidbu, znači početak vinogradarske godine, gdje ćemo na jedan simbolički, odnosno jedan narodni način pokušati prezentirati kako je to bilo prije i kako to treba i dalje raditi, na način da osiguramo da napravimo jednu simboličnu rezidbu vinove loze i da krenemo na taj način u sljedeću vinogradarsku godinu. Kako su ovi vinogradi kontinentalne, središnja Hrvatska, podnesli niske temperature i jel postoji opasnost od smrzavanja, jer smo čuli tamo Ilok i ona područja gdje nizine su, da je bilo smrzavanja vinograda? Pa evo, ovdje u Kraščiću za sada, kako smo vidjeli preliminarnu rezidbu, nema nikakvih problema. Znači, loza je dobro izdržala ove niske temperature. Svi štetnici koji su prezimili u tlu i koji su prezimili na rozgvi su na neki način, ne znamo šta će se s njima dogoditi, ali da li su opstali ili nisu, ali uglavnom situacija je više nego dobra, loza nije smrznula što je najvažnije i mi ćemo pristupiti rezidbi kroz nekih ozbiljnije rezidbi nakon jedno mjesec dana i mislim da će sve biti u redu. Vincekovo u Krašiću, dakle, što je to taj običaj? Pa evo, Vincekovo u Krašiću ima sigurno dugačku tradiciju, s time da evo zadnjih godina smo nastojali i hvala Bogu, najprije hvala našim vinarima koji su prihvatili se obveze i koji iz godine u godine nastoje ovaj lijepi, vrijedan običaj koji evo danas smo vidjeli diljem lijepe naše, cijele Hrvatske se obilježava, iako je i prohladno vrijeme, nije teško našim vinarima se okupiti, naći, podružiti, popiti dobre kapljice i kažem, tu prije svega treba pohvaliti naše vinare, a pokazuje se da i prošlogodišnje ona skupština, održavanje skupštine u općinskoj vijećnici, kad smo dobili i opravdano udrugu vinara, vinogradara i voćara lijepog imena Dolina Kardinala, da nije to bilo bez razloga, da pače ta udruga je dobro došla, a evo i vrijedno radi, vide se pomalo rezultati koristi od njezinog osnivanja. Ja tu mogu samo maksimalno dati podršku i zahvaliti se svim članovima, posebno rukovodstvu udruge. Evo, ove godine smo ovdje na obiteljskom imanju gospodina Rajakovića, koji je ujedno i bio veliki pobjednik, šampion prošlogodišnjeg ocjenjivanja na Zagrebačkoj županiji. Prošle godine smo bili, ako se sjećate, na obiteljskom gospodarstvu Šimanović u Kostelu. Vjerujem da će se tako iz godine u godinu mijenjati lokacije kako bismo promovirali
i reklamirali i naše vinare, naš vinorodni kraj. Ja moram kazati, evo, iskoristio sam priliku danas popodne i uputio sam se pješice ovih nekoliko kilometara od svog mjesta otrženika prema ovdje, upravo stoga da bi vidio te naše gorice, brege, te naše prekrasne vinograde, da bi se nadisao lijepog čistog zraka i uživo u ovom prekrasnom našem bregovitom vinorodnom kraju. Iz Krašića se županijskom cestom stiže u Vivodinu, gdje vinogradarska i vinarska tradicija donosi lijepe plodove, jer su i vina iz tog vinorodnog kraja u elitnim hrvatskim izborima najboljih. A i zato je potreban blagoslov na Vincekovo. Udijelio ga je velečasni Andrija Markač. Blagoslivljamo Boga koji je svojom svemogućnošću stvorio i providnošću obogatio zemlju. Ljudima ju je dao da je obrađuju, da prime plodove za uzdržavanje svog života. Dok Gospodinu za njegovu darežljivost zahvaljujemo, naučimo prema evanđelju najprije tražiti kraljevstvo Božje i njegovu pravednost, tada će nam se dodati sve drugo što nam treba. Brižljivi Gospodin, Otac svih ljudi, ljubazno se brine za svoju djecu, hrani ih i njeguje, blagoslivlje zemlju da bi urodila plodovima za uzdržavanje ljudskoga života. Prošla je godina na Vivodini, kao i u ostalim hrvatskim vinorodnim krajevima, bila dobra. Sve zajedno, kad podvučemo crtu, moramo ipak reći da je godina bila dobra. Imali smo neke minimalne štete od mraza i od tuče, ali sve skupa nije prestrašno kako se događalo okolo. Jedna tu dobra okolnost je da su nam svi vinogradi sađeni od 240 metara pa na više nadmorske visine i to su bile neke granične točke gdje smo to izbjegle. Tako da štete od mraza nisu tako velike kako su bile i po drugim vinogorima i možemo reći da je godina bila jedna prosječna, čak dobra. Očekivanja od ove godine, evo, tek je krenula, svi se naravno nadaju da će biti dobro, teško utjecati na vremenske prilike, ali evo, koja su vaše očekivanja, očekujete li da će biti bolja od ove prošle? Pa obzirom, nadamo se, imamo normalnu zimu, prošlu godinu ipak nije bilo nikakve hladnoće, nije bilo smrzivanja niti jednog centimetra tla, gdje su i prezimili štetnike, ovo će ipak napraviti jednu selekciju, smanjit će se populacija tih štetnika, ova hladnoća će ih uništiti, tako da se nadamo, normalna zima, valjda će biti normalna se vegetacijska sezona. Što se tiče nekakvih planova udruge, evo, čuli smo od gradonačelnice da će udruga biti uključena i ovaj projekt Rumobil koji kreće, da bi već u lipnju trebala i udruga imati, ajmo reći, nekakve koristi od tog projekta. Ima li možda još nekih projekata kojim bi se i promoviralo ovo područje i pomoglo vinogradarima, vinarima da budu što bolji i što prepoznatljiviji? Jasno, za sada sudjelovat ćemo sa danima vina u lipnju, sudjelovat ćemo aktivno s tom projektom Rumobil i nadamo se dolasku gostiju. Daj Bože čim više, ali planiramo nakon toga, to je, ajmo reći, test proba, vidjet ćemo kako će se to ponest, planiramo organizirati još jednu manifestaciju, ali evo, ajmo pričekati da prođu dani vina. A i Vincekovo mislimo sljedeću godinu proširiti na obilaske podruma i tako dalje, ali evo, to ćemo sve ostaviti za drugu godinu. Koliko vas je trenutno u udruzi, je li to broj koji je onako već standardan godinama, imali možda nekih promjena, ne znam, nekih novih vinara? Nema, ali hvala Bogu, stabilni smo, niko ne odlazi i afirmirali smo se ko takvi, držimo se zajedno, imamo izuzetno dobar odnos, štitimo se i tako će ostati. Grad Ozalj podržava sve akcije koje provodi Udruga vinara i vinogradara. Vincekovo tradicionalno ovdje u Vivodini velikom feštom se obilježava. Grad također, evo, daje podršku vinarima, voćarima i imate i suradnju sa ovom udrugom koja je organizator zapravo. Tako će se, pretpostavljam, nastaviti i u ovoj godini. Hoće. Nastavlja se suradnja sa vinarima, je dugogodišnja i lijepa i
korisna, vjerujem, za obje strane, za naš kraj generalno, i mi prepoznajemo u vinarima jedan veliki potencijal i naravno da ovakve manifestacije podržavamo. Osim potencijala ovog što se tiče nekakvog gospodarstva ili razvoja obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, ovo je dobro i za nekakav turistički aspekt koji se u Ozlju isto pokušava razviti, znači i vinskim cestama i svim ostalim. Dakle, hoće li možda biti i nekakvih projekata i u ovoj godini koja je pred nama vezano uz to? Da, naravno, kad govorimo o vinarstvu, onda je to priča o gospodarstvu kroz tu djelatnost, i tako da i to se naravno podupire. A što ćemo konkretno vezano uz vinare napraviti ove godine uz poticaj u poljoprivredi koji su ove godine, mislim, 300.000 kuna, i gdje jedna od mjera je i pomoć za kupnju mehanizacije. Što se tiče ovog turističkog aspekta, pomoći ćemo vinarima na način da ćemo ih uključiti u naš projekt RuMobil, ruralna mobilnost, koji radimo sa Hrvatskim željeznicama, putničkim prometom Hrvatskih željeznica, pa ćemo već za njihovu izložbu vina ovdje u Vivodini u lipnju organizirati posebne vlakove za dolazak na tu manifestaciju, i vjerujemo da će to napraviti jedan iskorak u odnosu na dosadašnje vrijeme, da će doći neki novi ljudi, da će ova manifestacija koja je zaista već dugogodišnja i u koju ovi ovdje vrijedni ljudi ulažu jako, jako puno entuzijazma, novaca, truda, da će joj to dati jednu novu dimenziju. I u Draganičkim vinogradima bilo je živahno. Trsi su ukrašavani delicijama koje upravo ovih dana dozrijevaju na tavanu. Treba istaknuti kako i vinogradarstvo ove općine posljednjih godina doživljava renesansu, a u podrumima je sve više dobrih vina, kao što je i vino Zdravka Žibrata, vlasnika ovog vinograda u kojemu se slavilo Vincekovo u Budrovcima u organizaciji Udruge vinara, vinogradara i voćara Draganički Bregi. Vlasnik sam ovog vinograda zadnjih 10 godina, to sam kupio, i ujedno sam i član Udruge Draganički Bregi. Evo, danas smo se našli malo povodom Vincekovog. Znači, treba prvu šibu odrezati i da vidimo kako će biti dalje godina i sve. Hladno je, ljudi su veseli, ali mislim da će to biti sve dobro. Običaje su, vjerujem, slični kao... Ne, nije nikakve previše razlike. Evo, ja sam znao biti baš ovo kad smo danas spominjali o Grščakima gore, pa na Vinici, to je sve slično, nismo mi ništa ono previše različiti od drugih. Tako da, evo, ima nas negdje to oko 30 članova plus i gosti. Kako ste zadovoljni sa vinom? Pa, od 10 godina koliko se ja bavim, jedno od najboljih godina. Daleko od najboljih, bilo je i vrijeme, sve je bilo idealno. I količinski, i kvalitetom, evo, sad ćemo vjerovatno imati za koji mjesec dana i ocjenjivanje vinja, pa ćemo bolje znati šta smo dobili. A očekivanja za ovo? Očekivanja ćemo vidjeti sada. Ova zima malo i predugo, dobro kad je pao snijeg, jer snijeg je jedna praktički izolacija, ali ako bude kolani, bit će dobro. Iako općina Generalski Stol nije vinoradna, kao što su krajevi koje smo obišli, Vincekovo se i tu slavilo na veliko u Goričicama Dobranskim. I blagoslov Boga Oca se mogućega sišao na ovaj vinograd i sve vas po Kristu Gospodinu našemu, i zagovor Svetog Vinka. Amen. Pa ti ženski polite malo. Aha. Da bi one rodile. Nakon blagoslova u Goričicama Dobranskim mogao je početi program, a veselje i zabava su trajali još satima. Proveli smo vas, poštovani gledatelji, ovim lijepim hrvatskim vinorodnim krajevima gdje se slavilo Vincekovo. Naravno, nismo mogli dospjeti na sva slavlja. A ovo što je viđeno samo potvrđuje narodnu tradiciju koja nepogrešivo vodi vinare i vinogradare u njihovom mukotrpnom poslu,
pri čemu je u svakom trenutku misao okrenuta vjeri i svevišnjemu koji će pružiti utjehu, a Božjom providnošću ostvarit će željeno. Mnogi smatraju da je upravo dan Svetoga Vinka, odnosno Vincekovo, i službeni početak vegetativnog ciklusa vinove loze, pa si na taj dan vinogradari zažele i sretnu novu vinogradarsku godinu. Vjeruje se isto tako, kako bi loza dobro rodila, treba zarezati prvi trs, krstiti ga starim vinom, te objesiti kobasice i druge suhomesnate delicije da bi urod bio bogat. Ako je suditi po broju suhomesnatih proizvoda na trsovima, ove će godine urod biti doista bogat. Uvijek neko rekao.